Ali niste me to trebali pitati, jer sad opet moram se vratiti na HDZ i na tu bratiju i na one koji im služe dok se to događalo. Dok sam ja na to morao davati odgovore i dao sam ih u Saboru pokvarenim HDZ-ovcima u to isto vrijeme. HDZ-ovci koji su radili u državnim firmama su se kačili na kredite Hrvatske poštanske banke. Hrvatska poštanska banka je banka koja radi na kredite. Kao i jeste, kao i Zagrebačka. Ima sve kriterije iste i kamatne stope u rasponu od nekoliko postotaka ili promila, dakle, skoro su iste. 6% na 20-godišnji kredit, 5,8, to je to, 6,2. Kamata koju sam ja to plaćao je veća nego bila na kredite u Zagrebačkoj banci, jer nisam si mogao priuštiti 5,8 koliko sam mogao dobiti u Zagrebačkoj banci. Bilo mi na kraju krajeva dugoročno svejedno i dalje vraćam taj kredit. Okay? I živim u stanu koji sam kupio, prethodni sam prodao i tu nisam zaradio bog zna kako, tako da tu razliku i dalje plaćam. Kamata je danas manja, kao za sve, kamate su pale, ali dalje je visoka u odnosu na ono s čime se danas kreće. U to isto vrijeme, dakle, kad moram razno raznim Šukerima i ne znam ko su sve već tamo bili ministri i objašnjavati očitu stvar, zato što, mislim, to su provokatori, ali ne mogu reći, neću s vama razgovarati, dići nos ono i otići svoj putem. U to isto vrijeme, ljudi u vrhu Ministarstva financija dobijaju kao privatne osobe povlaštene kredite u Hrvatskoj poštanskoj banci. To je inače bila banka u strašnim gubicima iz kojih ih je zvukla moja vlada koja je došla nakon toga, ali uredno, recimo, za državnog tajnika, čije ime sad neću spomenuti, ali koji je bio opjevan ministar financija do prije godinu dana, a tada samo državni tajnik, on je lijepo bio član nadzornog odbora, po političkom položaju, i za njega kamata 3%. Meni 6, njemu 3%. Njemu rata manja 1500 kuna mjesečno, za isti kredit. Aha, kako je to slatko. Dakle, tretiran je kao zaposlenik banke. Na to imaju pravo samo zaposlenici banke. On je politički sluga. Međutim, ajde, to u jednom trenutku prestaneš biti. Pa onda valjda kao i za svakog zaposlenika banke, ta kamata, ako napustiš banku, koja više nema interesa da te jeftino kreditira kao svog zaposlenika, imaš klauzulu u tom ugovoru za obične zaposlenike, kakvim nam prikazuju tog budućeg ministra, koja kaže u slučaju promjene statusa na tebe se primjenjuje tržišna kamata. Ni to se nije dogodilo. Eto. Što kažete na najamini? 15 godina kasnije, dakle, prošlo je skoro 15 godina, ja i dalje plaćam taj kredit, a ekipa se okolo snalazi, nosi Rolex, ostavlja ih u auto prije nego što ulazi unutra i tako dalje. Prema tome, meni je žao što sam uzeo taj kredit, jer to nije bila poslovno najmudrija, nije me to propastilo. Danas bi drukčije, digao bi nešto manji kredit. Jer i dalje isplaćujem 600 eura svaki mjesec tog kredita, 650 točno je rečeno. I to sa kamatom koja je pala strašno. I dalje mi je glavnica još 90.000 eura, jer plaćam kamatu, to je HD.